Obavještavam vijećnike da su svi klubovi vijećnika dobili stenogram sa 38. redovne sjednice Općinskog vijeća Tuzla održane 31. januara 2012. godine, a svaki vijećnik uz materijale za današnju sjednicu dobio je skraćenu verziju zapisnika sa 38. redovne sjednice Općinskog vijeća Tuzla održane 31.1.2012. godine. Pitam vijećnike imali primjedbi na skraćenu verziju zapisnika sa 38. redovne sjednice Općinskog vijeća Tuzla. Da li se neko javlja za riječ? Niko, zaključujem raspravu. Ko je za to da se usvoji skraćena verzija zapisnika sa 38. redovne sjednice? Molim da digne ruku. Ima li neko protiv? Da li se neko suzdržao od glasanja? Niko, 24 vijećnika su glasala za. Niko nije bio protiv ni suzdržan. Dva vijećnika očito nisu u dvorani. Za današnju sjednicu predlažem dnevni red kao što ste dobili uz poziv za ovu sjednicu. Obavještavam klubove vijećnika i vijećnike da u skladu sa članom 4 odluke o izmjenama i dopunama Poslovnika Općinskog vijeća Tuzla, službeni glasnik općine Tuzla broj 7/11, da su prijedloge za naknadno uvrštavanje hitnih i neodložnih pitanja, odnosno dopunu dnevnog reda, mogli podnijeti u pismenoj formi najkasnije 48 sati prije održavanja ove sjednice. Na ovoj sjednici mogu se podnijeti prijedlozi za eventualno skidanje sa dnevnog reda određenih tačaka, zamjenu redoslijeda ili za uvrštavanje u dnevni red samo onih prijedloga koji su stigli 48 sati prije održavanja sjednice. Kolegij Općinskog vijeća Tuzla zasjedao je po običaju neposredno pred početak ove sjednice i predložio da se sljedeći materijali, a koji su stigli u roku od 48 sati prije održavanja sjednice, uvrste u dnevni red današnje sjednice. Klub vijećnika Narodne stranke Radom za boljitak predložio je da se dnevni red današnje 39. sjednice dopuni tačkom razrješenja i izbori u savjetima mjesnih zajednica. Radi se o izmjeni člana savjeta mjesne zajednice Solana ispred Narodne stranke Radom za boljitak. Radi se o običajnoj praksi da politički subjekti mijenjaju kandidate u savjetima mjesnih zajednica. Ovo je inicijativa Komisija za izbor imenovanja 27.2. i dala podršku Klubu vijećnika Narodne stranke Radom za boljitak. Predlažemo da se ovaj materijal razmatra kao tačka 5 pod tačka B dnevnog reda današnje sjednice, a da se razmatranje i usvajanje odluke o izmjeni odluke o imenovanju koordinacijske radne grupe za izradu i donošenje propisa o pretpostavkama, načelima i načinu izrade programa kapitalnih investicija općine Tuzla razmatra kao pod tačka A tačke 5. Pitam vijećnike ko je za ovaj prijedlog, molim da digne ruku. Ima li neko protiv? Da li se neko suzdržao od glasanja? 21 vijećnik je glasao za, niko nije bio protiv, 3 vijećnika su bila suzdržana, te većinom glasova ovaj prijedlog usvojen. Od predsjednika kluba vijećnika Bosanske stranke Mirne Sajanovića blagovremeno 21.2. dobili smo zahtjev da se u dnevni red 39. redovne sjednice uvrsti tačka pod nazivom usvajanje mjera za saniranje stanja uslova u postojećem azilu pasa u Tuzli sa realizacijom zaključaka o uspostavljanju novog azila za pse i donošenja mjera za zaštitu građana od pasa lutalica. Kolegij Općinskog vijeća neposredno pred ovu sjednicu je razmatrao ovaj prijedlog i predlaže da se ovaj prijedlog preformuliše i uvrsti pod tekućim pitanjima na sljedeći način. Inicijativa za dostavljanje informacija o problematici pasa lutalica na području općine Tuzla i problematici zaštite života i zdravlja građana od pasa lutalica sa prijedlozima mjera, s čime se kao član kolegija složio i predlagač gospodin Mirne Sajanović. Ko je za ovaj prijedlog da po tekućim pitanjima ovu inicijativu razmotrimo, molim da digne ruku.
Ima li neko protiv? Suzdržan? Dvadeset vijećnika je glasalo za, niko nije bio protiv, četiri vijećnika su bila suzdržana, te ovaj prijedlog dobio potrebnu većinu. Sad predlažem da usvojimo ovako dopunjeni i djelomično izmijenjeni dnevni red u cjelini. Pitam vijećnike ko je za, molim da digne ruku. Ima li neko protiv? Suzdržan? 21 vijećnik je glasao za, protiv su bila 3 vijećnika, suzdržanih nije bilo, te dnevni red u cjelini usvojen većinom glasova vijećnika. Prelazimo na realizaciju dnevnog reda današnje 39. redovne sjednice Općinskog vijeća Tuzla. Pod prvom tačkom imamo vijećnička pitanja. I samo. Hvala. Gospodin Hrvatska demokratska zajednica. Hvala predsjedavajuća. Poštovani kolege, mediji, gosti, ja vas sve pozdravljam. Vijećničko pitanje za općinskog načelnika, službu za geodetsku imovinsku pravne poslove, službu za prostorno uređenje i zaštitu okolice i službu za stambene poslove i povratak. Pitanje glasi, šta je općinski načelnik i šta su nadležne općinske službe poduzeli na zaštiti kompleksa Josipovac? Obrazloženje, kao općinski vijećnik podnio sam inicijativu za poduzimanje mjera zaštite kompleksa Josipovac. Općinsko vijeće na sjednici održanoj 30.6.2010. godine usvojilo je predloženu inicijativu. Ističem da se radi o građevini izuzetnog povijesnog značaja za Bosnu i Hercegovinu i Tuzlu, a naročito za Družbu kćeri Božje ljubavi, samostan kraljice Svete Krunice, a koja je bila vlasnik samostana i zemljišta na lokalitetu Josipovac do 1947. godine. A s obzirom na vrijeme i stil i namjenu gradnje, vrijeme Austro-Ugarske u Bosni i Hercegovini. Kako do usvojene inicijative pa do danas proteklo više od godinu i pol dana, postavljam pitanje koje su mjere općinski načelnik službe poduzeli na zaštiti kompleksa Josipovac? Tražim pismeni odgovor. Hvala lijepo. Gospodin Sabahudin Imamović, jedno vijećničko pitanje, barem tako je dostavljeno. Predsjedavajuća, kolege, kolegice vijećnici, mediji i gosti, sve vas srdačno pozdravljam. Službi za komunalne poslove, izgradnje poslove mjesnih zajednica upućujem vijećničko pitanje sljedeće sadržine. Imate li evidenciju o mezarima, grobljima koja se nalaze u prigradskim mjesnim zajednicama i koja su vlasništvo općine Tuzla, te ko brine o njihovom održavanju? Hvala. Hvala lijepo, gospodine Imamoviću. Gospodin Emir Mešković, jedno vijećničko pitanje. Izvoli, Emire. Vijećnik socijaldemokratski. Sve srdačno pozdravljam. Jedno vijećničko pitanje više je bilo u smislu neke inicijative javno komunalnom preduzeću saobraćaju komunikacije, zbog čega se ne vrši kontinuirano održavanje svjetlosne signalizacije, odnosno semafora na rasvjetama područja opštine Tuzla u smislu zamjene onih rasvjetnih tijela koje nisu u funkciji. Kratko, meni se jučer desilo da sam došao na rasvjet na koji semafor radi, a da ne znam da li imam prvenstvo ili nemam. Neka vozila stoje, nekih vozila nema i onda kad sačekate malo, upalo vam se crveno i skontate da ste propustili zeleno svjetlo da prođete. Pa čisto nadam se da će pitanje biti neka inicijativa tom preduzeću da se pobrine radi bezbjednosti saobraćaja na rasvjetama u području opštine Tuzla. Hvala lijepo. Gospodin Mirne Stajanović, Bosanska stranka, 3 vijećnička pitanja. Pozdrav svima. Pitanja su upućena načelniku. Molim za pažnju. Načelnik se već više godina hvali uređenjem grada po pitanju između ostalog otpada. Međutim, građani se već također više godina susreću sa problemom neadekvatnog odlaganja otpada.
grad čiji se načelnik hvali kako je Tuzla grad koji se bori za visok plasman u turističkoj zajednici riješio osnovne komunalne probleme. Svugdje u svijetu vladajuće strukture treba da prave dugoročne planove za zaštitu zdravlja i života svojih građana. Mi imamo problem sa onim što treba da radi Tuzla, između ostalog, pored svih problema, a jedna tačka će biti dnevnog reda danas vezana i za to. Plastika je veliki problem u našoj zemlji. Vidimo kako to rješava Hrvatska na način da plaćaju prikupljanje plastike. Svakom građanu koji vrati plastičnu bocu daju novac. Kod nas nije riješeno adekvatnim zbrinjavanjem tog i te vrste otpada. Ne postoji dovoljno kontejnera. Recimo, kada bi opština Bar pred školama obezbijedila da se stavi po jedan kontejner za plastiku, bilo bi mnogo manje tih flaša koje svakako zagađuju okolinu. Ružno je i gledati ih, ruglo su. I moglo bi se vršiti adekvatno recikliranje, a ne da se baca po ulicama i da oni koji dolaze da se dive turističkim atrakcijama Tuzle i načelniku, evo, budu zatrpani bukvalno plastičnim otpadom. Ili da odgovori načelnik, možda on smislio nekakav adekvatan revolucionaran način da reciklažu viši direktno. Na licu mjesta izdvaja sve iz onog kompletnog smeća, možda to jeftinije nego obezbijeti adekvatne kontejnere za ovu vrstu otpada. Sljedeće pitanje. Radi se o životu građana po pitanju prehrane. Evo recimo jedan primjer. Na Slatini govorim o tome jer je već dugo godina izražen problem ulične prodaje osnovnih životnih namirnica. Sir, mlijeko, pa i sve ostalo što građani konzumiraju kao treba se retitrirati kao domaća, zdrava hrana, prodaje se na ulici pored točkova automobila, otrovnih gasova i čega sve ne, što znači ulična prodaja direktno na cesti. Praktično građani prostru komad kartona i na tom komadu kartona direktno na cesti prodaju se osnovne životne namirnice, koje su čak i lako kvarljive. Na nekoliko lokacija u ovoj mjesnoj zajednici nalaze se institucije vlasti, ali niko ne poduzima ništa konkretno, a naravno najodgovorniji je načelnik opštine Tuzla Jasmin Imamović. Čak građani ne mogu proći niti do svojih stanova zbog takvog stanja, niti prođu pješke, ne govorimo o vozilima, zbog ovakvih prodaja u neodgovarajućim uslovima. Obzirom da se načelnik u Tuzli već dugo godina hvali otvaranjem zelene pijace i na Slatini između ostalog, pa i postoji lokacija između objekata 13 i 15, zaista je zanimljivo kako se moglo desiti načelniku da zaboravi na realizaciju takvih svojih obaveza i da ništa ne uradi u cilju rješenja problema građana. U gradu kojem se po riječima načelnika Imamovića vodi računa o turizmu i estetici, navodi se računa o legalnoj, estetski i veoma neprimjerenoj prodaji na ulicama. Kako oni turisti koji dolaze u grad da se dive tuzlanskim turističkim atrakcijama i tuzlanskom načelniku mogu misliti o svima nama kada vide da se sir prodaje direktno na cesti ili ostali proizvodi, pilići, mlijeko, sve ono što mora biti pod zaštitom i nadzorom sanitarnih inspektora, a zbog svega što zna biti posljedica takve vrste prodaje. Rješenjem ovakvog problema, zelene pijace i ulični prodavači bi imali mogućnost adekvatne prodaje svojih proizvoda, samim ti bi vjerovatno i veći broj građana kupovao takve proizvode, jer određen broj želi da kupuje proizvod s ulice. Neki su prinuđeni, ne mogu otići, bolesni, stari, daleko im je glavna pijaca. Svi gradovi su to riješili, ali evo Tuzla je opet jedna od posljednjih koja treba da rješava i tu vrstu problema. I sljedeće pitanje, kada će opština, opet je načelnik, sve naravno, riješiti problem uređenja igrališta na prostoru pored kafane Sirano?
i kazniti sve one koji uzurpiraju prostor koji je namijenjen pod navodnim znacima za dječje igralište. Više puta se postavio ovaj problem pred ovo vijeće, više puta je načelnik obećavao rješenje ovog problema na način da će efikasno, brzo uraditi, pa se čak i slikao, koliko se sjećam, na tom prostoru kako će to građanima biti dobro uređeno, pa su čak organizovali nekakav turnir gdje su ljudi, djeca, bukvalno lomili noge na takvom neadekvatnom prostoru. Ali evo, građani te mjesne zajednice imaju veliki problem u vezi ovoga. Obzirom se načelnik Imamović hvali za dobrom realizacijom svojih obaveza prema građanima, evo mu prilika da još jednu učini takvu realizaciju. Kada ga mi natjeramo, bukvalno nakon više godina, obično on kada realizuje, a prethodno se suprotstavlja i naziva one koji se bore za realizacije u smislu poboljšanja uslova života građana Tuzle, takve načelnik obavezno naziva i fašistima i Hitlerom i najgorim terminima, po najgorim ličnostima iz prošlosti ove planete. Gospodine, a onda kada, gospodine da, Janoviću, evo, čitam, a onda kada pročita, se na evo, čitam, a onda kada ga natjeramo da realizuje, onda se fali kako je to njegova ideja, kako je on to uradio i kako je on to napravio. Pa evo, ovo je jedno pitanje da se opet može hvaliti kako je to njegova ideja, kako je on to realizovao, kako je on dobar načelnik, nek riješi problem i ovog igrališta na način da djeca imaju igralište, da građani imaju adekvatno parkiralište, da naravno ne otima građanima njihove lične parkinge koje moraju plaćati po volji našeg tuzlanskog kralja. Eto, toliko. Hvala. Gospodin Ekrem Topić, samostalni vijećnik. Izvolite, gospodine Topić. Gospođo predsjedavajuća, kolegice, kolege vijećnici, uvaženi gosti, poštovani mediji, eselam aleikum i dobro vam jutro. Ja sam dobio odgovor od javnog komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija, ali nisam s njim zadovoljan. Ponovo postavljam pitanje javnom komunalnom preduzeću vodovod i kanalizacija i resornim službama. Šta su konkretno učinili na osnovu duga od 5 milijuna 800 hiljada prema komunalnom preduzeću Živinice? Radi se o enormno visokom dugu i mislim da treba konkretne mjere preduzeti, a po zaključcima ovog vijeća, kad usvajamo budžet i godišnji izvještaj vodovoda i kanalizacije, a bilo i nekoliko samostalnih inicijativa u vezi rješavanja ovog duga. Znači, konkretno me zanima šta su konkretno uradili po zaključcima Općinskog vijeća Tuzla na izmirenju duga. Hvala. Hvala lijepo. Gospodin Rafo Jozić, vijećnik Socijaldemokratske partije. Rafo Jozić. Pozdrav kolegama i svima ostalim. Ja sam u doknju od jednog člana vijeća roditelja osnovne škole Solina dobio kopiju zahtjeva kojih su uputili općini Tuzla, žaleći se na informaciju o mogućem ukidanju područne škole u Doknju. Pa sam obećao da ću postaviti vijećničko pitanje, odnosno poduzeti odgovarajuću aktivnost da se o tome raspravi na općinskom vijeću, s obzirom da je to pitanje iz nadležnosti lokalne samouprave. Moje pitanje glasi, da li su nadležne općinske službe dobile zahtjev vijeća roditelja osnovne škole Solina u povodu informacije o mogućem ukidanju područne škole Dokanj, te da li se mogu provjeriti navodi iz zahtjeva kod nadležnih kantonalnih organa i tražiti da o takvim odlukama svoje mišljenje daju i nadležni organi lokalne i mjesne samouprave. Hvala lijepo. Evo ja imam jedno vijećničko pitanje. Vijećničko pitanje upućeno je javno-komunalnom preduzeću saobraćaja i komunikacije. Ja molim i pitam nadležne o javno-komunalnom preduzeću saobraćaja i komunikacije tu govore po kom pravnom osnovu se građanima koji su uredno platili parkiralište mogu i dalje zadržavati lisice na osobnom vozilu i naplaćivati kazna iz razloga što je kartica bila okrenuta naopako. To se dogodilo i meni. Pitam po kom
osnovu. Ima li još vijećničkih pitanja? Pretpostavljam da se i drugima događa, zato pitam ja sad za sebe. Ako nema, prelazimo onda dalje na realizaciju druge tačke dnevnog reda. Razmatranje i usvajanje odluke o organizovanju i funkcionisanju zaštite od požara i vatrogastva. Obrađivač je služba civilne zaštite. Materijal su razmatrali Komisija za statutarna pitanja i propise, Komisija za komunalna pitanja i pitanja mjesnih zajednica, Komisija za prostorno uređenje i zaštitu okoline i klubovi vijećnika. Izvinjavam se, sjetila sam se da ste mi se smijali kad sam postavila to pitanje. Dobro. Izvještaj komisija ste dobili na ulazu u salu i pitam vijećnike ima li potrebe za uvodnim izlaganjem i čitanjem izvještaja komisija? Nema. Otvaram raspravu klubova. Da li se neko javlja za riječ? Gospodin Mirna Stajanović, klub vijećnika. Jesam dobro shvatila? Vi se javljate za riječ. Izvolite, gospodin Najanović, klub vijećnika Bosanske stranke. Hvala. Ova odluka je dobro urađena. Nema njoj ništa sporno po samoj odluci. SDP je dao određene amandmane, međutim ja nisam za brisanje recimo obrazloženja i definisanje pojmova u samoj odluci. Bez obzira što u zakonu napisano šta sve znači i šta je požarna opasnost, građevina, građevina za javnu upotrebu, mjere zaštite od požara, preventivne mjere, aktivne i represivne mjere zaštite od požara, sistem aktivne zaštite od požara, uređaje i druga sredstva zaštite od požara, ko je vlasnik imovine, ko je korisnik imovine, ko je odgovorno lice, šta znači zaposleno lice. Treba to da stoji u odluci. Nemamo situaciju da svi imaju priliku da imaju i prateći zakon. Koliko puta nama došlo na vijeće da mi nemamo kao vijeće osnovni zakon, a vršimo izmjenu određenih odredbi naše odluke koje ima zakonsku snagu. Ili recimo na drugim parlamentima kada se raspravlja zakon. A mora se dostaviti i uvijek je potrebno da imamo. Jer apsurdno je da sad svako traži svaki put opterećuje dodatno službe, dajete nam zakone, svako posebno dolazi do službi i zato se pokazalo kao osnovanim kada vijećnik, poslanik priprema se za materijal, odnosno na sjednicu, priprema isti taj materijal, da ima i kada se pravi izmjene osnovi zakon. Ovdje mislim da ostali amandmani mogu proći, što se nas tiče mi ćemo dati podršku, ali ovaj prvi je nepotreban, neka stoji, nikoga neće opteretiti jedna stranica više u odluci koja nije niti prevelika. Radi se o relativno velikom broju članova, uslovno rečeno 53, ali su kratke odredbe i vrlo precizne i jasne. I uzevši u obzir ovo obrazloženje, odnosno definisanje pojmova, onda je mnogo jasnija i sama odluka i svima koji budu primjenjivali istu, bit će mnogo jednostavnije da se pripreme, odnosno rade svoj dio obaveze ili da znaju kakva su im prava. Ono što nije dobro, ne u ovoj odluci, nego za ovu tačku dnevnog reda, jeste ono što je sačinjeno izvještaju. Služba je za civilne zaštite uradila korektan posao u smislu da nas je izvijestila šta su uradili, ali i šta nisu uradili. Vi ovdje imate u izvještaju napisano da su oni proveli javnu raspravu i da su dobili sugestije, pa možemo reći od brojnih mjesnih zajednica. Kada bi čitao Tušen, Kreka, Savana, Mramor, Breške, Husno, Kiseljak, Slatina, Brčanska, Malta, Grabovica, Novi Grad, lakše je bilo reći šta i koja mjesna zajednica nije reagovala. Gotovo su sve mjesne zajednice reagovale, dale sugestije. Zašto nemamo mi te sugestije? Što je bilo problem da se bar klubovima, to nije nekakav veliki niti materijal, dostave sugestije da bi mi imali priliku da vidimo šta su to sve građani smatrali potrebni da se u odluci promijeni. Nismo mi najpametniji, mi vijećnici. Mi predstavljamo sve građane. Ima na zadnjoj strani. Mi predstavljamo sve građane, upravo čitam sa zadnje strane što piše, predstavljamo sve građane, ali ne možemo biti pametni kao svi građani Tuzle.
bez obzira što nas 30, 31, imamo koliko, 180, 200 hiljada ljudi u Tuzli i vrlo je bitno koristiti sve ono što su oni uložili kao trud, svoju pamet ukazali, pročitali, pripremili. Evo mi sad, kada bi nabrao, ovdje ima oko koliko, 20, 30 mjesnih zajednica, mi smo dobili ovdje samo obrazloženje 9 mjesnih zajednica. Što je sa ostalim? Kažu ovako. Nije bilo primjedbi. Pod tačka 3. Mjesna zajednica Mosnik i Majdan dostavili su, citiram, iste primjedbe, sugestije, predloge, od kojih su prihvaćene sljedeće, A, B, C. A koje to ostale nisu prihvaćene? Ne piše da su prihvaćene sve. Što je sa ostalim? Koje ostale primjedbe nisu prihvaćene? Ajde, izvolite, predlagač nek izađe i kaže. Ili nije dobro napisano? Ako predlagač nije znao napisati, to je opet problem. Što će nam informacija, primjedbe, sugestije, predloge, od kojih su prihvaćene sljedeće? Trebalo ponoviti, gospodi iz SDP-a, koji se bune, kažu ima sve. Ne, jel to ima sve? Ne, nema sve. Se, pa, jesu, mislim, možda su htjeli pomoći, pa ne pomažu, da su pročitali materijal kako treba, ne bi pomagali na pogrešan način. Jesu, dalje, pročitali. Dalje, imamo pod 4, mjesna zajednica Doka. I pod 5, evo jela. Primjedbe također od kojih su sljedeće prihvaćene. Jel to znači, sve su prihvaćene ili neke nisu prihvaćene, ja ne znam. Kao vijećnik, ne znam. Mjesna zajednica Kreka. Dostave primjedbe od kojih su sljedeće prihvaćene. Pod A, B i C. Jel to sve ili neke imaju koje nisu? Ja opet ne znam. Po ome kako piše, a čitamo kako piše, postoje i primjedbe koje nisu prihvaćene, a nama nisu dostavljene da mi možemo raspravljati o njima. Zašto? Prema tome, dajte nam informaciju. Šta nije prihvaćeno? Iz kojih razloga nije prihvaćeno? Zašto nismo dobili kao klubovi bar, evo ne mora svaki vijećnik, ali bar predstavnici političkih stranaka ili naravno klubovi stranaka, dobu uvijek i predlažni zaključak da se, kada se vrše javne rasprave, dostavljaju izvještaj cjeloviti, bar po jedan izvještaj svim parlamentarnim strankama, odnosno klubovima stranaka. Pa čak i onima koji nisu klubovi, ako imamo parlamentarne stranke gdje je jedan predstavnik, da se dostavi njemu. Da se može pripremiti adekvatno za sjednicu. Jer možda, bez obzira koliko predlagač smatrao da je nešto dobro ili nije, i mi smo tu da odlučimo šta su istakli građani, kakva su prava tražili, kakve su primjedbe, sugestije, prijedloge, kako je definisano u ovom svemu naznačeno. Ja mislim da služba za civilne poslove nije pogriješila, mislim da su oni dobro napisali, da su određena pitanja, prijedloge, sugestije, prijedloge, primjedbe prihvatali, a neka nisu. Možda je sada teško i prezentirati ono što nije prihvaćeno, možda nije pripremljeno od strane službe, ali evo bar za sljedeći put u svim sličnim situacijama da se usvoji zaključak, da tražimo da se dostavi po jedan izvještaj i time bi mi skratili ovakvu vrstu rasprave. Imali bi još jednu mogućnost da i mi, recimo, i na osnovu svih tih prijedloga možemo dostavljati određene amandmane na razne tačke koje će biti pred nama u cilju njihovog usvajanja u najboljem obliku. Nikad se ne može usvojiti nešto što je idealno, ali se može težiti ka tome da se napravi što je bolje moguće, naravno, odluka, kako bi građanima uslovi života bili što adekvatniji i bolji, jer to oni i zaslužuju, svima onima koji su izašli i glasali, pa i oni čak koji nisu, prema njima imamo obavezu kao da su i glasali za sve od nas. Hvala. Hvala lijepo. Ko se dalje od klubova javlja za riječ? Niko, zaključujem raspravu klubova, otvaram raspravu vijećnika, da li se neko javlja za riječ? Gospodin Žare Vujović, vijećnik Socijaldemokratske partije, izvolite.
poštovana predsjedavajuća, kolege, gosti, sve vas pozdravljam. Pa neću, veoma kratko. Ova odluka je, znači, u skladu s ovim zakonom koji je izašao 2009. godine, međutim, ako se malo podrobnije pročita zakon, vidjet će se da tamo treba otprilike oko 40 podzakonskih akata. U razgovoru sa službom doneseno je nekih 15 tih podzakonskih akata. Ostali nisu doneseni. Što znači da će ova odluka sigurno u budućnosti pretrpjeti znatne promjene. I još jedna stvar, danas u službenom glasniku Tuzlanskog kantona izašao zakon po ovom pitanju. Što znači da će sigurno i po tom zakonu, ako je nisam imao dovoljno vremena da pregledam, da će doći do izvjesnih promjena. Pa u tom smislu, eto da nije nikakva replika, nego vjerovatno će na sljedećim nacrtima odluka ili odlukama novim u izvještaju biti možda podrobnije objašnjeno koje su to prijedlozi od mjesnih zajednica, građana i drugih lica koja su dali novu odluku. Samo toliko, hvala. Hvala lijepo, gospodin Rafo Jozić, vijećnik Socijaldemokratske partije. Izvoli, Rafo. Kolegom Vujovićem sam bio dogovarao da možda ja iznesem i stavove kluba, s obzirom da sam podnio amandmane koje sam klubu najavio. Klub je, kako ste čuli, prihvatio. Nije se niko javio ispred kluba. Ja sam pogriješio, ali sad sam dužan kao pojedinačni vijećnik komentarisati te amandmane koje sam u današnjoj pripremi sjednice i ovog izlaganja pokušao usaglasiti sa predstavnicima službe, ali prije priče o amandmanima ja bih naveo par stavova od kojih je neke i kolega Vujović naveo. Ovo je vrlo složena, kompleksna oblast koja zadire maltene u sve sfere života i tiče se svih građana općine, svih pravnih subjekata i malo je objekata, građevina, prostora u kojim nije moguć požar. A ova odluka, najviše sam se zbog toga javio, tretira i druge opasnosti u kojim sudjeluju vatrogasne jedinice i posebno oblast eksplozije koja može biti ili uzročnik požara ili posljedica požara. To govori i član 6 ili 7 osnovnog zakona, a ovaj zakon kantonalni kojeg sam tražio i kojeg mi je kolega Vujović danas dao, izašao je jučer u službenom glasnik, službenim novinama Tuzlanskog kantona. Dužan sam kazati još i dvije male opaske, primjedbe na moje i angažovanje jednog dijela naših kolega. Ja sam član jedne nevladine organizacije strukovne koja se bavi zaštitom od eksplozije, pa u tom pogledu očekujem i imam neku pomoć i od kantona i općine, a prema onom kodeksu ponašanja vijećnika kojeg smo, čini mi se, u radnom materijalu, u radnoj verziji dobili, dužni smo takav mogući sukob interesa prijaviti. Ne vjerujem da on nešto znači, zalažemo se dakle za sigurnost građana. A druga stvar je, i ja sam kao i većina mojih kolega mogla znatno aktivnije sudjelovati u ovoj javnoj raspravi, pa da ovih amandmana ne bude danas, nego da se ugrade kod izrade prijedloga za sjednicu vijeća. Htio bih samo kazati da zbog nedostatka bosansko-hercegovačke regulative, ovih tehničkih normativa, standarda i propisa u kojem kasne svi organi, počev od države, federacije naročito, pa onda i svih dole, jer se ovi niži opštinske odluke i podzakonski akti donose tek kad se osnovni zakoni usvoje. Bojim se da posebno na našim prostorima gdje postoje veliki rizici možemo imati velike posljedice zbog kašnjenja u donošenju regulative za koju su zaduženi državni i federalni organi. U ovom zakonu federalnom, recimo, pišu neke odredbe koje su već trebale biti realizirane, napomenuti su ovi podzakonski akti, a jedna ističe ove godine. U svim stambenim zgradama u tom zakonu piše vlasnici su dužni zamijeniti ili ugraditi sklopke, ili oni su tamo napisali nastavljače, a stručni izraz je rastavljače,
kojim se po svojoj prilici može isključiti napajanje električne mreže u tim opožarenim područjima. Ne vjerujem da će iko išta uraditi na tom planu. Ja sam upravo zbog toga i podnio svoje amandmane želeći da se ovdje malo ponovo potencira potreba provođenja mjera napisanih u zakonima, u odlukama, a ne toliko kvalitetnog pisanja u samom aktu. Ja mislim da je ovaj akt jako dobar, vidi se da se služba trudila, ja sam gledao, ovo je treća verzija koju sam vidio, vidim da je ovo jedna od rijetkih službi koja je kvalitetno usaglasila svoje stavove sa mjesnim zajednicama, a nemam primjedbu na priča da nam predstavnik službe iznese eventualno i druge primjedbe koje eventualno nisu usvojene. Ja sam dio svojih primjedbi napisao kao amandmane i kolega za prihvatanje tih amandmana je prihvatio većinu, uključujući čak i ovo, on se zalaže da ostanu ove definicije, spreman je da prihvati, ali ja predlažem da se ipak izjasnimo ovdje nakon izlaganja predstavnika službe, da li definicije trebaju i ovakvim aktima. Princip je, bavim se time par decenija, da jedan osnovni akt razradi pojmove i definicije, a da svi drugi koriste te pojmove i definicije na način kako je to razradio osnovni akt. Ni kantonalni zakon nije ponavljao definicije, a ova naša odluka s dobrom namjerom da građani o tome uče, da se informišu, je preuzela samo dio važnijih pojmova, međutim više od pola i nije preuzeta. Tako da korištenje odluke i za edukaciju na neki način jest dobro, ali edukacija u oblasti protivpožarne zaštite je mnogo kompleksnija, potrebnija i obavezna i za organe i za građane, a pogotovo za pravna lica, od onoga što bi u ovoj odluci pisalo. Ja smatram i bili smo usaglasili da se taj amandman usvoji, neću naravno biti protiv toga ni ako ga služba insistira da ostane. Ostali amandmani su prihvaćeni, sem jednog amandmana, a dobili ste ih u današnjim materijalima, sem jednog dijela zadnjeg amandmana u kojem sam ja predložio jedno pitanje koje su, vidim, i građani iz nekih mjesnih zajednica tražili da se pri općinskim inspekcijama formira inspekcija za zaštitu od požara ili inspekcija za vatrogastvo. Ja nisam mislio da bi trebalo formirati novu inspekciju, jer ih ima dovoljno, čak i previše, nego da postojeće inspekcije, svaka u okviru svojih nadležnosti, može vršiti inspekcijski nadzor predviđenih mjera zaštite od požara koje su predviđene aktima iz njihove nadležnosti. Recimo, saobraćajni inspektor za prolaze, protivpožarne prolaze. Vodoprivredni inspektor, dobra, općina ga nema. Ja sam naveo taj dio amandmana, je služba i prihvatila da se zaštitom od požara, odnosno nadzorom, bave i elektroenergetski, i rudarski, i vodoprivredni, i šumarski, i svi drugi inspektori u svojim oblastima, i to je njima propisano kao jedna od osnovnih zakonskih nadležnosti, pa sam smatrao da s obzirom da ova oblast nije dovoljno pokrivena u posebno ugroženim područjima, a neke od mjera se i ne provode kvalitetno, treba biti dodatno, odnosno omogućiti da se dodatno pokrije i nadzorom općinske inspekcije. Ja tu prije svega mislim na građevinske inspektore u kolektivnim stambenim objektima, na dio prolaza i dio hidranske mreže koji objektivno nisu kvalitetno riješeni i nastajalo, a vjerovatno će i nastajati puno problema kod požarnih intervencija. I na kraju da zaključim, ja lično mislim, saglasan sam sa svojim klubom, da ova odluka čak i bez usvajanja bilo kakvog amandmana je dobra odluka, zamjenjuje staru, isto tako možda još bolju odluku u nekadašnja vremena kad smo imali vertikalno uređen sistem, a da će posebno biti problem ugraditi te nove akte koje moramo čekati, jer ja vidim da recimo moje nadležno ministarstvo, Federalno ministarstvo energije, industrije i rudarstva, ima barem 20 pravilnika koje treba napisati, pored ostalih koji također kasne. Ja sam siguran da ti pravilnici neće doći brzo i da bi dobro bilo tražiti rješenja kako da se na nižim nivoima ti nedostaci tih akata zamjenski riješe. Mi moramo biti sigurni da smo poduzeli sve moguće mjere. Isteklo vrijeme. Završavam. Da smo poduzeli sve moguće mjere i pokušati našim aktima postići zadovoljavajući nivo sigurnosti zaštite od požara. Toliko i hvala vam. Hvala lijepo. Samo malo da vidim. Dobro, može. Gospodin Ramo Usagić, vijećnik Socijaldemokratske partije. Može drugo. Pa evo, uobičajeno je da može i drug.
ali ne mora obavezno. Ma ja bih samo ono što nije obuhvaćeno diskusijom Rafi Oća koju podržavam potpunosti i možda bih rekao još malo, jer smo mi na Komisiji za komunalne poslove i rad mjesnih zajednica mnogo o tome raspravljali, bio je i Ibro kao jedan veliki stručnjak i na određen način dao podršku nekim prijedlozima i zaključcima koji smo tad mi predložili i mislim da bi trebalo to i mi ispred Opštinskog vijeća sad neke stvari da zaključimo i da predložimo na osnovu ovoga što je do sad diskutovano i na osnovu materijala koji smo dobili. Pa ovdje mislim da nije obuhvaćena Tuzla i Tuzlanski kanton kao jedna vrlo specifična oblast u kojoj mi znamo u proteklom periodu da je izvršena ogromna eksploatacija i soli i uglja i za razliku drugih dijela Bosne i Hercegovine ove pojave, znači u narednom periodu mogu da budu učestalije i češće se javljati nego u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine. Jer osim eksploatacije soli, uglja, mi znamo da se javljaju tu ti eksplozivni plinovi, čak evo ima i pretpostavka da se nalazi i velika nalazišta nafte, što također uzrokuje pojavu plinova, što može u narednom periodu napraviti neke probleme, jer mi znamo šta je bilo, šta će biti, ne zna niko. Istog razloga, mislim ovo što je Rafa rekao vezano zašto da eksplozija, a nije obuhvaćena zakonom, da u narednom periodu to treba obavezno obuhvatiti, regulisati zakonski, da ne bi sutra bilo nekih većih problema. Znači, vezano za eksploziju. Drugo, ono što meritira neko večer na televiziji je bilo da su neke kuće u Kini gorile i nije se znalo od čega su požari izazvani i kasnije konstatacijom stručnjaka da je tu u blizini vršila neka eksploatacija plina i da je se plin počeo nekontrolisano pojavljivati u pojedinim dijelovima kroz neke šupljine i tako dalje. Ja bih vezano, eto, s obzirom da živim u Lipnici, je, vi znate, izvršeno 50 milijuna tona eksploatacije uglja. Od tih jama, jedna jama, drugi krovni je bila metanska jama, znači i danas dan mi imamo izduvne plinove koji izlazi i pojedinim dijelovima s njih uopšte ne može da opstane, znači neka toplina negdje nešto izlazi, negdje se pojavljuje, tako isto može doći do koncentracije i metana i svega, jer više nema niko na kontrolu na to, te jame su zatvorene, isto u razloga radi nekakve bezbjednosti, sigurnosti, ja nisam stručnjak u toj oblasti Kurafa, ali mislim da nekakve teoretske pretpostavke postoji da može da uzrokuje određeni požar ili eksplozije, iz tog razloga bih predložio zaista da se ovo uvrsti, znači zašto podhitno da se znači izvrše izmjene dopune ili na neki drugi podzakonskim aktom da se to pitanje reguliše i vezano zaštite od eksplozije. Hvala lijepo. Da li se neko još od vijećnika javlja za riječ? Ako ne, ja bih jednu sugestiju uputila. Ja bih zamolila gospodina Rafu Jozića, vijećnika, koji je podnio amandmane, da razmisli o odustajanju od amandmana 4, jer nije uputno, a nije ni u skladu sa zakonom, propisima, nadležnostima, da mi opštinskim propisom obavezujemo organe viših nivoa vlasti. Druga je stvar, ako vodimo javnu raspravu o aktima koji oni donose, pa onda na taj način predlažemo. Gospodin Rafo to dobro zna. Ja volim da ovaj amandman, da ako može da odustane od njega. Izvolite. Vezano za amandman 4, ja sam rekao, mogu odustati od ovog dijela koji se tiče općinskih inspekcija, jer to je sugestija iz službe, a ne znam šta predstavnici inspekcije misle. Međutim, to je upravo naša nadležnost. Ono što nije naša nadležnost, a što mi se sugeriše, je to da u nadležnosti svih inspekcija, što stoji u odlicu i u zakonima koji tretiraju, je i zaštita od požara. Meni se nije svidjela formulacija, jer je praktično inspekcijski nadzor zaštite od požara, iako u zakonu piše drugačije, smjestila u nadležnost Ministarstva unutrašnjih poslova Federacije kantona i uprava civilne zaštite Federacije i kantona. A navode se da su i drugi inspektori nadležni, recimo šumarski, vodoprivredni i tako dalje. E, ja navodim pored tih šumarskih, vodoprivrednih i rudarske i elektroenergetske, koji također nadziru, postoje i u Federaciji i u kantonu, dio njih postoji i u općini, a
govorim to najviše zbog toga što je inspekcijski nadzor u federaciji vrlo loše uređena oblast. Ona se ustrojava i dok bude ustrojena proće još mnogo godina, zbog toga si mi predložio sve ovo. Nije problem da odustanem naravno od bilo čega. Moja je namjera bila najbolja, a dio amandmana je predstavnik službe prihvatio, ja ću odustati od ovog zadnjeg stava koji govori o nadležnosti općinske inspekcije. Hvala lijepo. Sad pozivam predstavnika službe, gospodina, ako niko se više ne javlja za riječ, koliko ja vidim ne, zaključujem raspravu vijećnika. Gospodin Hadžić Ibrahim, zamjenik pomoćnika načelnika službe civilne zaštite. Poštovani dame i gospodo, pred vama je danas prijedlog ove odluke koja je bila na javnoj raspravi. Prihvatam ove sugestije i primjedbe gospodina Janovića da smo evo, možda trebali šire obrazloženje dati šta to nismo prihvatili, ali u suštini nismo prihvatili ono što je već odluka definisala ili ono što ne definiše ovu oblast, pa nismo prihvatili smo ono što je bilo. Trudili smo se i bili smo u svim mjesnim zajednicama obrazlagali ovu odluku i tako da smo evo, dobili te primjedbe koje smo mi ugradili. Prije samog prihvatanja i amandmana, ja bih se izjasnio ovdje o članu 34. U međuvremenu je došlo do, kada je bila odluka u javnoj raspravi, u međuvremenu je došlo do objavljivanja nekih pravilnika po zakonski akata, jedan od njih je pravilnik o hidranskoj mreži i u članu 34 trebali bi broj 40 zamijeniti sa brojem 10. Ovo je bila malo i sugestija na SDP-u kad smo raspravljali. Stvarno smo pogledali taj pravilnik i to bi trebali znači u samoj odluci da 40 zamijeniti sa brojem 10. Samo broj 10 mjesto 40. Ovo što se tiče amandmana, kao služba možemo prihvatiti ova tri amandmana. Četvrti amandman ne bi prihvatili iz razloga toga što je baš definisana nadležnost koje inspekcije to rade. Ne bi išli u to jer je opština kao opština nema nikakve nadležnosti kad je u pitanju inspekcijski nadzor iz oblasti zaštite od požara i vatrogastva. To je kao što je gospodin Rafo rekao na nivou federacije i kantona. I tako da mi ne bi opštinskim inspekcijama stavljali nadležnost, mada pojedine inspekcije kroz svoje zakone imaju posebne inspekcije i ono što oni obavljaju i rade. Tako da mi u ovoj našoj odluci ne bi obavezivali naše opštinske inspekcije da se bavimo ovoj oblasti jer nije ni zakon sam definisao. Eto, nama je dalje ostaje zadatak, znači po zakonu zaštitu od požara i vatrogastva trebalo je biti objavljeno 48 akata kad je u pitanju Vlada Federacije i Ministarstva Federacije i Federalna uprava civilne zaštite. Do sada je objavljeno 14 podzakonskih akata, znači 34 akta još nisu objavljena. Mi ćemo kao služba pratiti objavljivanje tih akata i normalno ovdje vijeću predlagati izmjene i dopune ove odluke u skladu sa tim aktima, ono što bude se odnoslo na ovu oblast. Hvala lijepo, gospodine Hadžiću. Gospodin Mirne Sajanović, Bosanska stranka. Nesporno da je urađen dobar posao od strane službe civilne zaštite, možemo reći i ovaj put, ali u odluci o amandmanima i ovo obrazloženje za četvrti amandman stoji. Međutim, ja bih predložio Rafi i Josiću kolegi da ipak povuče prvi amandman u vezi brisanja definisanja pojmova. Iako postoje, naravno, i drugi pojmovi koji se koriste. Ali ovdje je jasno naznačeno. Pojmovi koji se koriste u ovoj odluci imaju sljedeća značenja. Kogod uzme ovu odluku, neće imati dileme, ne mora tražiti zakon. Primjenjuje odluku i na osnovu ove odluke djeluje i koristi definiciju ovih pojmova. Mislim da je odluka mnogo bolja i jača kada stoji ovo već je napisano, urađeno, praćeno da je zahtjeva nekakav novi rad, nego mislim da brišemo nešto što je vrlo korisno što treba da stoji odluci. Iz tih razloga da možda ne ulazimo sad u glasanje protiv ili za ovog amandmana. Pa ja predlažem i obrađivaču da ne ide onda u prihvatanje odmah, da se još jedan put izjasni, možda je prebrza odluka bila,
da ostanu ovi pojmovi. Uradili ste dobar dio posla, ne treba brisati, jer neko će sad, što će sad nekome bespotrebno uzimanje zakona, a u odluci ima sve. Mislim da treba da stoji ovo da je korisno. Možda obrađivač nije na pravi način, ja ipak predlažemo da ovo kao amandma. Evo, predlažem da ostane ovo, ako obrađivač prihvati. Da ostanu definisani pojmovi, ovako kako su definisani, amandman u članu 1, da se zadrži, odnosno, evo definišem ja ovakvu odluku. Ajmo da se izjasnimo o tome. Komplikovano, bespotrebno, mislim da treba u odluci stojati ovo. Kolega Jozić je uradio dobar posao, obrazložio zašto su potrebni ostali amandmani. Pa je amandman 3 je vrlo dobro obrazložen, ali ovo neka stoji, on zna, radi se o ekspertu za ovu vrstu oblasti, ali ne znaju ostali. Ovo će primjenjivati razni građani koji nikad se nisu susreli sa jednom ovakvom odlukom mjesne zajednice, kućni savjeti, i sada mora tražiti još nekakve posebne zakone, možda čak i ne zna da ima o tom zakonima. Što osakačujemo odluku koja je dobra? Sakatimo nešto što ne treba. Ako je obrađivač prihvatio, ja onda predlažem kao amandman i da se izjasnimo o tom amandmanu. Pozivam gospodina Rafu Jozića da se izjasni o ovome, ovoj sugestiji i prijedlogu. Pa ja sam već rekao, ne bi bio problem od ovoga ni odustati. Međutim, ovdje je principijalno pitanje koje ne znači puno u samoj zaštiti. Odluka je i represivni akt. Ona ne propisuje, recimo, mnoge stvari koje pišu u zakonu. Poziva se samo na članove zakona. Neće biti moguće samo ovu odluku koristiti kod zaštite od požara, ni kod provođenja mjera u gašenju požara. Ona je samo vodilja općinskim službama i građanima Tuzle u dijelu dodatnih obaveza. Vezano za edukaciju, mora se učiti mnogo više u zaštiti od požara. Mnogi od vas su završili obuke i nije moguće po jednoj općinskoj odluci završiti. Ja razumijem dobru namjeru, ali mislim da bi iskomplicirali, kolega Janoviću, i vi i ja, jer sam ja umjesto ovih pojmova napisao dvije druge stvari koje su vrlo površno u kasnijim članovima rečene. To je da se u zaštiti od požara bavimo i zaštitom od eksplozije i da u vatrogasnim intervencijama vatrogasna jedinica ima nadležnosti koje su površno napomenute u oblastima drugih opasnosti, također koje su predviđene kao nadležnost civilne zaštite. Pa bi onda iskomplikovali da usvojimo i pojmove i te elemente, ja radije ne bih odustao od toga što sam predložio dodatno. A inače, nema potrebe, ako je zakon definisao neke pojmove, a njih je 30 ili 40, da odluka prepisuje samo 15. Ne znači da ostali nisu. Ovi jesu važniji. Ali to je za površno educiranje samo jednog dijela građana nedovoljno, jer po zakonu je propisana obuka, programi i edukacija. Tako da neće pomoći. Kogod bude čitao kao i druge akte, samo ovu općinsku odluku, recimo, neće moći provjeriti kolike su mu kazne, koje su nadležnosti inspektora i masu drugih stvari koje pišu ili u federalnom ili u kantonalnom zakonu. Tako da ja ne bih odustao, a kolega Janović, ako insistira, mislim da ne možemo tako brzo, lako prevazići ovu sad dilemu i moj amandman kojeg sam napisao, više radi toga da ubacim druge pojmove, a manje da se izbaci. Odluka je bolja što je kraća i što je jasnija, ona nije akt za edukaciju, nego akt za provođenje mjera i odredaba zakona. Hvala lijepo. Ja predlažem, ako ne insistirate na diskusiji gospodina Janoviću, pošto se zakomplikovalo prilično i unijelo, barem kod mene, kao vijećnika, dosta dilema sad u vezi s ovim, predlažem da damo pauzu od 10 minuta. Može, naravno, prije toga ćete vi dati repliku, da se usaglasi sve i da onda jasno sa prijedlogom izađemo pred vijećnike, da se možemo izjasniti. Izvolite, gospodina Janović, imate repliku. Ma, uz puno uvažavanje kolege Jozića i njegovo znanje po pitanju ove oblasti, ja ne govorim iz principijelnih razloga. Zaista me ne interesuje princip ovdje. Interesuje me kao građanina, kao vlasnika. Ja ću znati ovo primijeniti. Znam da ću morati uzeti zakon. Ali i meni će trebati dodatna radnja više.
Zamislite, ova odluka koja se ne primjenjuje samo od strane službi, član 35 obavezuje svakog građana na primjenu ove odluke. Da, gleda, imamo hidrant ispravan, kakve su instalacije, pa čak imamo situaciju inspekcija, kontrola i svega. I sad, zašto u ovome da neko kaže, a šta mu znači ovo? A pitat će. Svako će pitat. Šta znači, ko je korisnik imovine? Ko je vlasnik imovine? Ko se tretira, kakve su preventivne mjere? Kakve su mjere zaštite? Imamo ovdje pojam mjera zaštite, preventivna mjera zaštite od požara. A napisano već. Zato, a opet ističem, služba je izrazito dobro se odredila u ovom slučaju. Pojmovi koji se koriste u ovoj odluci. Dakle, ono što praktično ovdje će biti sadržano, kad bilo ko bude iščitavao odluku, on će gledati te pojmove. Neki drugi, ako mu budu trebali nekakve odredbe zakona, to je već druga stvar. I onda primjenjuje zakon. Ako je potrebno, ja se slažem sa predsjedavajućem. Potrebno je. Da, to na ovaj način možda definišemo. Naravno, podnijeli amandman koji je vezan za zadržavanje ranijeg sadržaja. Predlagač je prihvatio amandman od koga ne odustaje u daljoj raspravi gospodin Rafo Just. Predlažem pauzu od 10 minuta u toku koje će se predlagači amandmana gospodin Jozić i gospodin Najanović dogovoriti o prijedlogu i vijećnici pravne struke da sjednu zajedno s njima i da dođemo do dobrog rješenja. Jedan od razloga je i danas objavljen zakon, kantonalni zakon zaštitu požara vatrogastvo, pa da vidimo i odredbe tog zakona kako bi mogli to ugraditi u ovu odluku i da imamo kvalitetno na sljedećoj sjednici vijeća. Evo, znači, mi o čemu se ne izjašnjavamo, iako smo diskusijama se izjašnjavali, na taj način još dodatno učestvovali u raspravi. Konstatujemo samo da je predlagač povukao materijal. Očito je potrebno da se to pripremi za jednu od narednih sjednica na adekvatan i prihvatljiv način za sve. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda, razmatranje i usvajanje odluke o pristupanju izradi izmjene regulacionog plana područja Stupine Ušće, prostor poslovne no stambene zone Stupine u Tuzli. Obrađivači su služba za prostorno uređenje i zaštitu okoline i upravna organizacija Zavod za urbanizam. Materijal su razmatrali Komisija za statutarna pitanja i propise, Komisija za prostorno uređenje i zaštitu okoline i klubovi vijećnika. Izvještaj je komisija dobili ste na ulazu u salu. Imali potrebe za uvodnim izlaganjem? Nema. Imali potrebe za čitanjem izvještaja komisija? Nema. Otvaram raspravu klubova. Javio se za riječ gospodin Mirnesa Janović Bosanske stranke. Izvolite, gospodine Janović. Hvala lijepo, predsjedavajuća. Jedna ispravka. Nije obrađivač Zavod za urbanizam. Tako meni piše. Znam. I kod mene je tako pisalo na komisiji za statutarna pitanja i propise. Evo, isto tako piše. Služba za prostorno uređenje i zaštitu okoline i Zavod za urbanizam. I onda smo dobili primjedbu predstavnika službe za prostorno, Slavka Stjepića, da Zavod za urbanizam nije obrađivač ove tačke. Uz obrazloženje da to čak nije niti po zakonu moguće, da samo služba za prostorno može biti obrađivač. I mi smo čak kao komisija, možda imao izvještaj, pogledajte, nisam stigao danas i vjerovatno došlo, jer smo mi zabilježili to ovdje kolega. Također, evo, sa komisije može potvrditi ovo što govorim. Mi smo čak i naznačili da obrazovanje za urbanizam. Nije to apsolutno bitno. Tako da, samo pojasnimo radi toga kada bude ko bio dužan da bilo što obrazlaže, to je služba za prostorno uređenje koja je nadležna, a ne neko tijelo koje u ovom slučaju nije niti nadležno. Po pitanju same odluke. Radi se o pristupanju izmjeni odluke kako je to istakla predsjedavajuća. Ona nije sporna. Može se poboljšati. Recimo u tačku 4 kaže se izmjena regulacionog plana se radi u cilju donošenja provedbe planske dokumentacije za izgradnju objekata stambene, stambeno-poslovne, poslovne namjene sa integracijom zatečenog stanja, izgradnju saobraćajne, komunalne, energetske infrastrukture. Možda malo pojasniti da u svemu ovome
pa se dalje obrazlaže šta treba da bude, o čemu treba voditi računa. Ovaj član 4 je u stvari najveći član i najviše obrazlaže onoga što treba da znači sama odluka, kako će izgledati taj prostor. Predlažem da bude sadržano također u svemu ovome i pokrivanje eventualno ili postavljanje određenog dodatnog broja mostova preko jale, jer radi se o potpuno novom uređenju kompletnog ovog prostora, tako da je nepostojeći most, praktično se radi o postratnom ili ratnom mostu koji je u to vrijeme mogao zadovoljiti namjeni, a već sada u ovakvim okolnostima ovog prostora ne može, a da ne govorimo o tome kako će biti ukoliko dođe do realizacije ovakvog regulacijnog plana. Treba pogledati i mogućnost i samih posebnih javnih garaža. I to se može tretirati kroz nekakav poslovno namjenski objekat, ali da se precizira da je potrebno ići ka javnih garaža, odnosno garaža da građani svih ovih objekata koji nisu bili u mogućnosti imati u okviru objekta garažu ili nešto slično, mogu imati mogućnost parkirati svoja vozila zaštićena od vremenskih prilika ili neprilika, što je bilo vrlo korisno. Ono što ja bih stavio kao jednu vrstu primjedbe jeste obrazloženje. Imamo ko je nosilac pripreme za izradu izmjene regulacijnog plana, radi se u službi, dakle u opštini, i ima nosilac izrade izmjene plana, a to je Zavod za urbanizam. On su dakle servis službi za prostorno i radi se o tijelu koje je samo servis. Upravna organizacija. A upravna organizacija koja je u ovoj situaciji servis službi. Izrađuje planove. Ne znam šta je sporno. Sekretar ističe upravna organizacija koja izrađuje planove. Ja upravo govorim da se radi o servisu koji treba da izradi ovo što mi predlažemo. I nije ništa sporno tu. Može biti šta sporno. Jedino što ima tamo nekakvih elita ili nekakvih usijanih glava koji misle da su iznad i opštine i službe za prostorno i slično, pa možda zbog tog postoji taj negativan efekat reakcije u smislu da se mora uvažavati Zavod za urbanizam. Obična servisna služba, službi za prostorno, opštine Tuzla i građanima. I ništa više. Ili tačnije da budemo precizniji. Neko ko nije znao kako će sebi obezbijeti posao koji je došao do propasti, pa onda opština mora u budžetu uvesti budžetsku stavku da im daje platu. Stručnjaci. Pogledajte, ovaj gospodin izlaz službe za prostorno, smije se, njemu to smiješno. Pogledajte kako je to, mogu reći, nekorektan ili, hajde, malo težim izrazom, bezobrazan odnos prema vijećniku. Ja govorim ono što jeste, što je prezentirano za ovom govornicom. Propadaju, ne mogu se snaći, ne mogu opstati na tržištu, nesposobni su. Kao stručnjaci ne znaju. Ljudi koji su tamo uposleni u Zavod za urbanizam. I onda i mi spašavamo, ubacujemo budžet. Stavljamo ih na teret građanima Tuzle. I primio platku. Eto sad postoji budžetska stavka posebno, kao služba za prostorno i upravna organizacija Zavod za urbanizam. Praktično možemo reći jedna vrsta parazitske organizacije u budžetu. Zamislite, neko koji je stručnjak, koji je inženjer, arhitekta, treba da bude sposoban sebi da zaradi sam platu. Oni nisu mogli zaraditi. E onda imamo drugi problem u svemu ovome. Ovo je sad samo jedna vrsta replike na reakciju da su oni nešto ko upravna organizacija. Pa više pravnička. Ma jasno, ja sam dobro se izrazio. Oni su servis službe za prostorno uređenje. I to je jasno. I naravno cijeli opštine, samim tim i građanima. Pravna formulacija, da. Ništa drugo. E sad, taj nosilac izrade će analizirati postojeće stanje i tako dalje. Ono što je interesantno, kaže, ova lokacija, citiram, ova lokacija tretirana kroz raniju urbanističku dokumentaciju već duži vremenski period. Znači, radilo se kroz sve ovo. Neko je uzimao čak i novac za ovo. A zašto govorim to? Pogledajte, da je bilo zabune, upravna organizacija Zavod za urbanizam ima 663.000 maraka za ovu godinu budžeta. 663.000 maraka.
Koliko je zaposlenih? 22, 24? Nije malo para obezbijeti nekome dobru platu, da bude inženjer, gospodin, stručnjak i da umjesto bude sposoban sam zaradi tu platu. Zamislite koliko bi građana volili kad bi napravili upravne organizacije i dali im platu više od pola miliona maraka budžetskih sredstava. A onda, pored toga, iz službe za komunalne poslove, opet govorimo o budžetu za ovu godinu, izdvojit će se, evo, ukupan rast od budžeta 2012. godine, 200.000 maraka, 663.000 maraka za Zavod za urbanizam, još 200.000 maraka je službe za komunalne poslove, 863.000 maraka, gotovo milion maraka će otići u nekakav Zavod za urbanizam, koji nije trebao da postoji. Jesu oni mogli tražiti konsultantske usluge bilo koje druge firme na tržištu? Pogledajte, i ovdje uvom kažu, oni će biti nosioci izmjene regulacijalnog plana, oni će izraditi, kako kaže, evo čuli smo sekretar. Koliko će to koštati? Koliko ovo košta građane Tuzle? Koliko će se platiti iz budžeta sredstava stručnjacima, inženjerima, koji nisu bili sposobni sebi zaraditi platu, pa su sad na budžetskom, evo, prihodu? Pogledajte, usluge izrade prostornog plana općine Tuzla. Plaćali smo im 2011. 85.000 maraka. Kome? Zavod za urbanizam. Ne znam koje mogu drugi raditi. Služba sigurno nije Marku uzela. Zavod za urbanizam je 2011. uzela 85.000 maraka. Za usluge, a imaju... Da vidimo što je služba radila. Izrada projektne dokumentacije za 2011. godinu. 135.000 maraka. Koliko ovi ljudi imaju para mjesečno? Ako imaju oko milion maraka godišnje, praktično se daje 120.000 maraka nekome ko kao inženjer nije bio sposoban, možda ne znam da ovaj kolega je sposoban da zaradi sam na tržištu, koji se smije na ovo što sam ja vrlo ružno, bukvalno se kezi na ovo što smo istakli i govorili. Ali ovaj stručnjak, kako se on zove? Ma nemojte tako uopće. Ili zna neko ime? Komunicirati, molim vas. Pa ne, baš sam, i vas bi povrijedilo, predsjedavajuća, da govorite, pa da vidite nekog ko se ovako kezi, a na budžetu općine Tuzla, bukvalno praktično, iz mojih poreskih prihoda uzima platu sebi. A inženjer treba da zaradi, kao što svi ostali zaradi na tržištu. I zato govorim koliko će koštati, tražim izjašnjenje službe. Koliko će nas ovo koštati, pogotovo zbog situacije gdje imamo, recimo, pogledajte u novinama. Evo. Novo idejno rješenje neće obuhvatiti u staklenu kupolu zelene pijace. Koliko smo mi ovdje, sjećate li se, ili možete ili da vas posjetim, imali realizacije ovakvih planova regulacijnih koji nikad nisu bili upotrebljeni. Ostali su da trunu negdje na krovima, u podrumima ili slično. Koliko je para uzeto od strane ovih iz Zavoda za urbanizam, a da nikad nije došlo do realizacije takvih projekata, jer su projekti bili pogrešni, loše urađeni, loše pripremljeni, loša realizacija, kako kaže, nosioce izrade izmjene regulacijnog ili donošenja regulacijnog plana. Koliko je stotina hiljada ili miliona maraka općina izgubila zbog loših projekata? Jer ako nije došlo do realizacije projekta, onda je projekat pogrešan. Ja ne mogu da vjerujem da je načelnik bio nesposoban da realizuje projekat koji smo mi usvojili. Po mom mišljenju, prije bih rekao da se ovdje radi o nesposobnosti ljudi koji su trebali prilikom projekta, kako kaže ovdje, voditi računa o tretmanu svega, bukvalno i svačega, u članu 4. Nosilac izrade mora i dužan je da analizira postojeće stanje na terenu, naročitu namjenu, izgrađenost, svi susjedni prostorni cjelina, odnos prema planiranih sadržaja, uslovi realizacije, sve nosilac mora izraditi. A ne, evo ja inženjer napravio zgradu pa se divim zgradi. I ovo vidite kakva je fina zgrada. Hajde, lijepo je kad se divi. Ali napravi projekat. Ovo da nam prezentiraju, drži nas po sat dva, prezentiraju regulacijni plan, kako to lijepo izgleda, a na kraju to ostane zaboravljeno negdje na tavanu ili podrumu. Prema tome, koliko će koštati, i mene bi zaista interesovalo. Pošto zakon o sukobu interesa i zakon o plaćama i naknadama
namještenika i državnih službenika. Zabranjuje da lica koja su na budžetu primaju dodatna budžetska sredstva ili lična sredstva. Koliko ovdje ima sukoba interesa i kršenja zakona o platama i namještenicima, možda da sekretar odgovori, ako ne, u mogućnosti sada o nekakvom drugom slučaju, ili ja bih tražio da se dostavi odgovor, koliko je sukob interesa ako mi kroz budžet odredimo budžetsku stavku za Zavod za urbanizam, a onda kroz službu za komunalne poslove pod drugom budžetskom stavkom odredimo izradu projektne dokumentacije i oni uzmu te pare i te pare najvjerojatnije idu u platu. Koliko je to kršenje zakona o sukobu interesa i zakona o plaćama i naknadama namještenika i državnih službenika? I ja bih zamolio. Nekad kao vijećničko pitanje. Pa pitam, koliko će nas, postavit ću onda u redu, predsjedavajuća, vi ste moguće postavit ću vijećničko pitanje jednom prilikom. Ovaj put, kroz ovo, pitam koliko će neko zaraditi dodatno mimo budžetske stavke Zavoda za urbanizam po izradi projektne dokumentacije iz Zavoda za urbanizam. Ili treba to dostaviti možda tužilaštvu zbog svega što je do sada bilo? Ne znam, ja nego... Dobro, ja otprilike malo sam dužan da znam. Ako se radi o kršenju ovog zakona, o nezakonitom sticanju novčanih sredstava, možda gospoda, možda i ovaj gospodin trenutno, možda je do sada već dobio novčana sredstva koja nije smio dobiti, što bi značilo da se radi o krivičnom djelu. O tom potom, to ćemo vjerovatno i kroz postavljeno vijećničko pitanje i kroz druge aktivnosti pokušati dobiti kao informaciju ili možda obavijesti, procijenit ću da li prije odgovora na vijećničko pitanje i poslije, možda izvijesti nadležno tužilaštvo pa neka ono provede istragu da li su pribana novčana sredstva i zašto su trošena novčana sredstva službe za komunalne poslove koja su davana kao izrada projektne dokumentacije, ako su davana, a mislim da jesu, Zavodu za urbanizam. Ko je dobio sve te novce, na koji način su dobili novce i da li ta lica i privatno rade u privatnom aranžmanu za druga pravna lica ili druge osobe izradu projektne dokumentacije. Jer je i to zakon o sukobu interesa i zakon o platama i naknadama namještenika i službenika, oni se tretiraju u tome istom, protuzakonito. A to ćemo, ako, ja bih predložio i sad, ako možemo dobiti tu informaciju, da li su oni privatno radili, bilo kome, bilo šta, kakvu projektnu dokumentaciju, a državni su službenici, odnosno namještenici, i tretira iz namještenika službenika. Gospodine, ako ne može sad, je li to kao vijećko pitanje? Ne bi moglo, nije. Nisam ja ništa. Ništa, postavit ću to kao vijećko pitanje, ne bih više o ovome. Vi znate što ćete vi bez mene. Dobro. Nego nije u vezi s ovom tačkom dnevnog reda. Još bi jedna stvar. Samo da vas zamolim da u okviru vašeg izlaganja ispred kluba vijećnika Bosanske stranke se između ostalog po mogućnosti izjasnite hoćete li prihvatiti izmjene regulacionog plana, radi se o planskoj dokumentaciji. Ja govorim o tome. Pitao sam koliko košta. Hajde da znamo koliko će nas to koštiti. Možda je jeftinije. Zaista možda je jeftinije. Ići na tržište. Pa to je čak i zakonska obaveza. I ponuditi firma koje se bave ovom vrstom posla, da vam oni naprave prijedloge. Pa možda čak i mogućnost konkursa. Da prihvatimo, da ponudimo na konkurs. Ko napravi najbolje idejno rješenje? Da im platimo. Što će nam Zavod za urbanizam? Mislim da tu instituciju, parazitsku u budžetu, treba ukinuti. Jer nepotrebno trošimo milion maraka godišnje na nekakve parazite, inženjere, stručnjake, a postoje inženjeri, stručnjaci koji na tržištu su se dokazali svojim radom, svojim idejama, projektima i sl. I koji bi, siguran sam, u slučaju konkurencije i ovakav regulacioni plan uradili mnogo kvalitetnije, mnogo jeftinije i naravno u korist građana. Siguran sam u takvoj situaciji kada bi istinski stručnjaci, a ne ovi koji su na budžetu i bukvalno paraziti su svega ovoga što građani ulažu u budžet, ne bi se desilo da se to sve nakon prezentacije na vijeću i nakon oduševljenja kako je to dobro, baci nekakav podrum, završi na nekakvom tavanu i da niko od toga nema nikakve koristi. Mi, obzirom da se radi o predlagaču službi za prostorno uređenje, koja je svoj dio posla dobro uradila. Znači da je ovaj dio posla onoga što treba da se napravi dobro uradila,
Međutim, mi obzirom da imamo sad u budžetu Zavod za urbanizam, oni ne mogu ići na tržište, nego moraju dati nekome koje je svakako u budžetu. I zaista bih volio da se odgovori, evo, gospodine tu. Da, ili sekretar. Koliko će koštati da jednom ustanovimo praksu? Kad donosimo ovu odluku, kažemo, tu nas ništa ne košta, nećemo ništa iz budžetske stavke koda 61, 39, 36 službe za komunalne poslove i izgradnju izdvajati za izradu ove projektne dokumentacije. Po ovome kako piše ovdje, mi smo sada za ovu godinu, evo, ukupni rashodi budžeta 2012. godine 200.000 maraka pripremili za projektnu dokumentaciju. Da znamo, je li, i ako nije to za ovo, zašto onda ide ova projektna dokumentacija? Ko dobija ove novce? Ovo se neće plaćati. Ko će dobiti 200.000 maraka? Eto, ja bih volio to pitanje, ako može sekretar da nam sad odgovori. Hoće odgovoriti. Nastojat ću odgovoriti sad. Mediha, izvolite. Sekretar općinskog vijeća, gospođica Mediha Nubegović. Dakle, imam utisak, poštovani vijećnici, dame i gospodo, sve vas pozdravljam. Imam utisak da se ovdje radi o nesporazumu. Naime, ne radi se o istoj dokumentaciji. Upravna organizacija Zavod za urbanizam osnovana je na osnovu zakona organizacije organa uprave u federaciji, koja kaže da svaka opština koja ima više od 50.000 stanovnika može imati svoj zavod i direkciju za obavljanje određenih stručnih poslova. Upravna organizacija Zavod za urbanizam ima kao djelatnost izradu prostornog, regulacionih i urbanističkih planova. Dakle, tu se radi o planovima prostornog uređenja. Projektna dokumentacija o kojoj govori gospodina Janović, za koju su predviđeni novci na poziciji službe za komunalne poslove, tu se radi o izvedbenoj dokumentaciji. Dakle, ne radi se o plan nego u izvedbenoj dokumentaciji. Dakle, radi se o glavnom projektu. Vi kad hoćete da pravite vodovod, znači neko treba da vam uradi, kad neki inženjer treba da vam to nacrta, i zato vi to na tržištu plaćate. Ali kad hoćete da crtate regulacione planove, ovi koji se ovdje na vijeću usvajaju, tad vam te organizacija, Zavod za urbanizam. Meni je žao, nema tu gospodina Slavke Stjepića ili možda nekog iz službe koji će reći, znači, kad je u pitanju Zavod za urbanizam, plaća se ono što se kaže njihov rad. Ako su potrebna neka određena istraživanja, primjera radi, da li na određenom području ima neko klizište ili neka istraživanja koja nam ne... U sklopu ono što se kaže redovne djelatnosti organa uprave, tad se eventualno ta neka posebna istraživanja plata, ali tu je ono vrlo, vrlo rijetko. Ja vas molim da se koncentrišemo, da se na radi se ovdje, znači po zakonu i građenju, mi smo dužni da donesemo odluku da se pristupi izradi nekog plana. A nakon toga ide nacrt, pa ide javna rasprava, pa ide prijedlog. Znači, taj plan, gospodina Janović je upotrijebio riječ servis, ja se njemu izvinjavam što sam mu eventualno upala u riječ, ali mi kao pravnici koristimo neku terminologiju koja je strogo formalna, pa u smislu želim samo da vijećnici znaju da se dakle to radi o upravnoj organizaciji, jer po zakonu organizacije organa uprave u federaciji, znači na lokalnom nivou kao organi uprave i formiraju se opštinske službe za upravu, a za obavljanje upravnih poslova, a sa njima povezanih takozvanih stručnih poslova formiraju se upravne organizacije. Eto, toliko. Ja se nadam da sam uspjela barem djelimično odgovoriti na postavljeno pitanje, da kako pitanje, odgovor bi bio mnogo potpuniji da ovdje imamo predstavnika službe za prostorno uređenje, ali nažalost nemamo. I eventualno mi molimo gospodina Janovića, ukoliko eventualno ima nekih saznanja da nešto nije urađeno kako treba, postoje nadležni organi. Eto, toliko. Hvala lijepo. Gospodin Janović želi repliku i izjašnjenje u vezi sa
obrazloženjem i odgovorom, a zahvaljujem se sekretaru vijeća. Hvala predsjedavajuća na pojašnjenju. Međutim, pošto je predsjedavajuća vrlo opravdano pitala i obzirom na primjedbe i u vezi izjašnjenja o samoj tački dnevnog reda, čuli smo sekretara, može opština imati upravnu organizaciju, dakle ne mora. Zakon nije napisao da mora imati, nego može. Samo bih, ako ne griješim, to trebalo da znači da smo mi mogli i na tržištu tražiti izrade ovog regulacijnog plana, da nema ove upravne organizacije. Je li tako? Evo, potvrđuje sekretar, dakle mogli smo. S te strane sam bio u pravu da smo možda mogli proći jeftinije, bolje, kvalitetnije, bez napuhanih veličina ili slično, gdje će ljudi doći pa zaista odraditi često svoj posao, postaviti račun, možda na konkursu nekakvom dobiti možda još više prijedloga koji će dati još bolji kvalitet, ali o tom potom. I ovdje stoji samo, sekretar je rekao u jednom trenutku, postoje okolnosti kada se plaća njihov rad Zavoda za urbanizam. Dakle, dodatno. Ja ovdje imam, mada to nije isto. Ne, možda nismo se dobro razumjeli, nije bitno. Rečeno je negdje postoje okolnosti kada se nekakvim kao situacijama plaća. Vjerujem da to nije ova, ali da ne zaboravimo. Usluga izrade prostornog plana općine Tuzla 2006. 85.000 je plaćena prošle godine Zavodu za urbanizam. 20.000 maraka je plaćeno ove godine. Znači, usluga izrade plana. Dakle, imamo situaciju da se zaista njima plaćaju novčana sredstva. Ja bih, ne bi dalje o ovome, hvala sekretaru i predsjedavajućoj na sugestiji da to radimo putem drugih nadležnih organizacija, institucija, da li je bilo što nezakonito, da li su oni dobijali druga budžetska sredstva koja ovdje, evo, možda ne žele da kažu ili slično. Je li se za ovu odluku išta mora platiti Zavod za urbanizam? Ili će oni to uraditi s obzirom da smo već izdvojili 663.000 maraka za ovu godinu za njihov rad? E, samo bi to pitanje. Nema. Hoće li primiti bilo kakav novac za ovu izradu? Ili neće? Neće. Evo, samo to, ako neće, ako se izjasni sekretar, vrlo rado glasamo jer odluka je dobro urađena po pitanju službe za prostorno, po pitanju obrađivača. E sad dalje, onaj ko će dalje raditi, ako neće imati sredstava, onda je odgovor zadovoljavajući i vrlo korektan i vrlo bitan za odluku. Hvala. Dihao što odgovoriti. Pogledam ne ima gospodin Ozon i Šančić, pa gospodin Mensur Alić. Ma evo ja. Nisam mislio da ću izlaziti. Mene je u subotu u 16 sati gospodin Slavko Stjepić zvao, tražio prvo predsjedavajuću pa nije mogao vas dobiti i zamolio me ovako da predsjedavajući vijećnicima, obzirom upravo radi se o ovom odluci, da on danas i njegova dva člana uposlenika koji upravo se tiču ovih odluka su službeno osuti danas. Dobili su što kažu da moraju danas biti u Sarajevu, pa je čak zamolio vijećnike da ipak, jer vi znate da Slavko bude uvijek prisutan ovdje, ali evo dobio to, pa tako da danas nije prisutan ovdje. Međutim, prijedlog ove odluke dobio je zeleno svjetlo kroz sva rada i tijela Općinskog vijeća, čak i od kolegija, ne čak, nego i od kolegije načelnika. I ne vidim ništa sporno ovdje, ali dobro sva pitanja, neka se razjasni ono što nije. Ja koliko znam da se neće ništa platiti, evo tu je sekretar koja zna bolje sigurno kod toga dodato posljednicima, oni su posljednici upravne organizacije koje su na budžetu općine i imaju zato sve. Ali evo, ne znam oko toga, pa da, mislim da ne bi trebali držati toliko. Pa evo, još jednom, znači Slavko je zamolio zaista, opravdava se, nije mogao, dobio je da mora biti. On i njegova dva člana koji upravo tiču svoje odluke koje su ili kreirali, su službeno osuđeni u Sarajevu. Pa evo, toliko. Gospodin Mensur Alić, samostalni vijećnik. Poštovana predsjedavajuća, kolege vijećnici, dame i gospodo, mediji i gosti, sve vas pozdravljam. Dozvolite samo da se vratimo nazad prije 5 godina. Biću veoma kratak. Prije 5 godina, kad je trebalo Zavod za urbanizam da se ukine u potpunosti, ja sam izašao i predložio da Zavod ostane kao institucija, jer nam je potrebna zato što imamo opštinu koja gravitira sa 40 mjesnih zajednica i da imamo u narodnom periodu velike projekte, a da smo ukinuli, da smo tad uradili to, danas ovo što Mirnes postavlja bi sve morali platiti tim koji bi morali angažovati da nam radi.
jedini zavod za urbanizam, mislim da je na kantonu ostao u Tuzli, i on je samo prenešen prema opštinskim službama ostalim i prima za to plaće. Da bi radili ove projekte koje mi daleko, daleko skuplje plaćali nego što oni rade za određenu svoje nadoknadu lične dohotke. Znam da samo, i tad postoji jedan zaključak, da će Zavod za urbanizam raditi sve ono što je nadležan i što može raditi ta služba za opštinu Tuzla, i čak se može angažovati i za druge opštine na kantonu uz naknadu, naknadu nekih projekata koje bude raditi. Ali da neće ulaziti u one projekte, za što nema dovoljno stručnih ljudi, jer nije toliko ni opremljen da mogu raditi neke velike projekte, istraživanje i ostalo, da može se angažovati neka druga projektna kuća ili neko ko će to raditi, tad se plaća direktno to. Sve ostalo što oni rade, za opštinu Tuzla se ne plaća mimo ni ovih redovnih ličnih dohodaka. Htio sam samo pomoći ovdje da se vratimo nazad i da znamo šta je to ono što radi Zavod za urbanizam, a šta je ono što opština angažuje kad je u pitanju neki veliki projekti za koje, evo kažem, nemamo dovoljno ni struke ni nauke u tom dijelu. Mislim da ne bi trebali ovdje puno da se zadržavamo. Ova odluka je napravljena kao i sve odluke do sad koje smo radili, puno regulacijnih planova na njima, nego smo jednostavno i prikazima ovdje na ovom dijelu smo gledali kako to izgleda od same pijace i ostalo, tako da mislim da Zavod za urbanizam je dobro što je ostao i dobro je što radi ove poslove, inače da ne radi, bilo bi daleko više troškova nego što imamo sad izdvajanje iz budžeta za tu službu koja radi. Zahvaljujem. Hvala lijepo. Repliku ima gospodin Mirna Sajanović, izvolite. Hvala kolegi Aliću na pojašnjenju. Zaista je tako bilo prije 5 godina. Bilo je tad po zakonu da se gasi Zavod za urbanizam. I na tržište, svi. Evo, čuli smo informaciju. Nigdje na kantonu, ni jedna opština nije zadržala Zavod za urbanizam. Evo, sad smo čuli od Alića. Hajde da mu vjerujemo. Dakle, imamo okolnost da smo mi jedini zadržali, a onda je apsurdno da govorimo mi zato ne plaćamo. Pa plaćamo, evo sad sam rekao, 963.000 maraka godišnje, 863.000 maraka. 900.000 maraka se plaća iz budžeta. Kakav je kvalitet kontrole? Šta je sa tržišnom konkurencijom? Kako je bilo, recimo, kolegi, kada bi on se bavio nekakvom djelatnošću, evo recimo kolega Alić, i država napravi drugu, država mu kaže samo ćete nabaviti hodove, a vi gledajte šta ćete raditi. Uložili ste para, znanje, školovali se inženjeri, dobri inženjeri, dobri stručnjaci. I oni su sad otpali, nemaju prilike da rade ovo, a rade neke koje smo mi, kako smo čuli sad gospodina Alića, stavili na platu. I plus čuli smo, navodno rade za druge neke opštine projektnu dokumentaciju. To onda direktan, navodno, to je direktan sukob interesa. Primili dakle platu, novčana sredstva za rad, mimo zakona o platama i naknadama namještenika i državnih službenika. Direktno krivično djelo. Ako je tačno ovo što ste vi rekli, ne, samo govori. Ako je tačno što je kolega Alić rekao za govornicom, onda oni su već do sada moguće izvršili krivično djelo. Ja bih samo još jednu informaciju. Sekretar reče da se ovo neće platiti. Ako je tačno što je sekretar rekao dok smo pitali, ja glasam, odnosno klub Bosa, glasa za ovaj regulacijni plan, ako neće se platiti ništa Zavodu za urbanizam. O tom ćemo kasnije, provjerit ćemo. Ja želim da vjerujem sekretaru. Sekretar je pravnik, zna kakve su posljedice prezentiranja istine ili neistine. I radi se o vrlo kvalitetnom i dobrom sekretaru i ja svoje povjerenje dajem iz tog razloga kojeg sam naveo i mi ćemo dati podršku prostornom planu, a naravno pratit ćemo da li će bilo kakva novčana sredstva ići Zavodu za urbanizam za ove namjene i naravno sva ostala sredstva koja su do sada potrošili, koja su primili svih ovih 5 godina. To će moja biti obaveza da kao vijećnik kroz vijećnika pitanja tražim kompletnu dokumentaciju,
izvode sa plata, koliko su radili fizičkim pravnim licima drugim, koliko su novca eventualno primili lično, pošto koliko znam, radili su ti državni službenici, namještenici za određena pravna lica projektnu dokumentaciju. Koliko je meni poznato, nisam obraćao pažnju prije dok nisam sad došao do ovog evo podatka i ovih činjenica i ovolikog enormnog iznosa, gotovo milijon maraka izdvajanja. Isteklo mi vrijeme za repliku. Hvala predstavića. A to je već narednim aktivnostima. Hvala. Ispravku krivog navoda ima gospodin Mensur Alić.